Koliko nudiš, prijatelj? Pa nudim, šta ja znam. Dajmo 200, ajde, 200 eura. Ne može 200 eura, nije puna. Završio je teologiju u Zagrebu, završio je moralku u Washingtonu. Ne može? Ajde 400, 400. 400, najviše, ajde. Ajde, ajde. Stojići! Dobrodošao! Pre dobra priča Hrvatske, ovo nije. Ajde. Evo ga, evo ga! Dragi naši, evo nas danas u svatovskom raspoloženju sa zagrebačkim studentskim kapelanom, salezijancem Don Damirom Stojićem. Don Damire, dobrodošli u Božanstvenu komediju. Hvala lijepo, dobrodošao na Jerun. Ljudi pitaju da tata vodi kćerku do oltara, što je bilo nepoznato prije 30-40 godina. Ljudi, sad ima neka fora oko neke svijeće, kao... zapale neku svijeću i čitaju neku pekmezasti tekst neki koji nema veze sa našom vjerom. Kao da se svijeća njima obraća, što nije loš tekst, ali to je upad, to je infiltracija u obredu. Dakle, to je počinjeno. I sad najnovije vidio sam dolazi polaganje svijeće kod gospodinog kipa, što ja nemam ništa protiv, ali to se mora sve odvijati nakon obreda, ne u vrijeme obreda, dakle, jer obrednik to ne predviđa. Prvo pitanje koje ja postavljam kao svećenik mladencima, jeste li ovom došli slobodni? Za kakav je to apsurd ako tata nju vodi? I to potječe iz neke kulture prijašnje gdje žena nije bila svoja i ona nije znala put do crkve, nije imala svoju slobodu i tata nju vodi jer ona je u vlasništvu tate i predaje mladoženu. Dakle, to veze nema. I obično kad ja to lijepo tako objasnim djevojkama, oni to jako lijepo i prime. Mi katolici i obrednik to predviđa da mladenci ulaze zajedno. Čak obrednik predviđa da roditelji ih prate, što je prekrasno. Dakle, mama i tata su ih nosili na krštenju, vodili su ih na pričest, najvjerojatnije su ih gurali na krizmu, okay. A sada ih prate na vjenčanje, što je lijepo i obrednik to predviđa. Ja dodajem nešto osobno, kogod se ovdje vjenča to zna. Dakle, prije obreda, i to mislim nije problem jer nije dio obreda, ovdje kod crkvenih vrata, ja pozovem mamu i tatu i zamolim mamu i tatu da udijele roditeljski blagoslov. To bude jako lijepo, to bude jedna situacija gdje su ganuti. Tu se dogodi izlječenje odnosa često. Reza se pupčana vrpca. Analogno rečeno, reže se ona ta vrpca, jel, da oni mogu ići. I roditelji šalju, daju blagoslov. I mi to radimo tu kod crkvenih vrata. Obično očevi plaću za kćerke i majke plaću za sinove. Jel? Još nisam vidio obrnuto. Ovo je predjelo bilo. Harmonikaš, idemo jednu, amo! Ti si Hercegovac, je li moglo ikako ispati drugačije nego da si konzervativan? Nemoguće. Nemoguće. Dakle, mi Hercegovci čuvamo, konzerviramo istinu. Znamo šta je istina i tamo nema magle. Čak i kad odete u Kanadu, ostaje tamo. Još smo konzervativni tamo. Dakle, kad se odvojimo od matice, dakle, čuvamo istinu, čuvamo je ko zjenicu oka. A što je s poljupcem za vrijeme mise? Je, to je isto jedna hollywoodska infiltracija. Na primjer, na engleskom, kad gledate na Hollywood, na televiziji, kažu I pronounce you now man and woman, you may now kiss the bride. Kao, ja vas proglašam mužom i ženom, sad možeš poljubiti svoju ženu. Dakle, to apsolutno nema u obredniku. Nažalost, neki naši svećnici to rade, ne znam otkud. To je, ja bih rekao da je to čak jedna ponižavajuća stvar, zato što mi katolici imamo nešto puno bolje. Dakle, nakon obreda, pretpostavlja se, muž i žena prva bračna noć, konzumiraju svoj brak, dakle, bračni čin. E, ovo kao poljubac i svi to napeto gledaju i kad me pitaju, Don Damire, mi bi imali poljubac, ja rekao, ok, ako je to vaš prvi poljubac, ajde, kakav poljubac? Dobro, neko može reći, pa nema tu ništa loše. Što ima loše? Je, nema loše, ali ne pripada tamo, nije to mjesto za to. Moje iskustvo, moje osobno iskustvo, dakle ja to ne mogu potkrijepiti nekim empirijskim podacima, ali moje skromno 15 godina iskustva svećenika, najčešće oni koji žive zajedno prije braka, to dobro ne završi. Dakle, svaki par koji dođe,
koji se žele rastati, ja ih uvijek pitam jesu li živi zajedno i svi su živjeli zajedno prije braka. Vrlo rijetko se dogodi da netko nije živio zajedno, a da rastane. Ja ne kažem da svi koji žive zajedno će rastati, ali mogu vam reći da velika većina koji se rastaju živjela je zajedno prije braka. To je moje osobno iskustvo i ne može mi to niko pobijati moje iskustvo jer znam. Koja je razlika? Ako, s kojim mentalitetom ulaziš? Ako ulaziš s mentalitetom, ja sam bio na probi, sad sam, sad se mogu opustiti. Pitanje je tu dubinska laž. Ja ne kažem oni svjesno lažu jednim drugima. S druge strane, ako ulaziš s mentalitetom, ovdje ulazim zato što znam da će me Bog združiti. Ovdje ulazim i daću sve od sebe. Ne zato što sam ga isprobao i svidjelo mi se što sam vidio. Ne zato što je dobar u krevetu, što nažalost mnogi i to koriste kao kriterij, nego zato što vjerujem da me Bog poziva na to, iste osobe ulaze u brak sa potpuno drugim mentalitetom. Sve se radi u srcu. Kojim srcem ulaziš u brak? Moje iskustvo, ljudi koji žive zajedno pri brak ulaze malo sa drugačijim srcem. Ja mislim da često bude onaj mentalitet, ja još uvijek kao momak živim i sad ćemo imati još jednu glazbenu pauzu za ovaj kraj drugog seta pitanja. Može. Idemo! Ja još uvijek kao momak živim, za kafane i za žene, da se vraćam nema kome, ostale su uspomene, ja još uvijek.